Sistem ribice je za 1.4. do 15.4. jedno generalno čitanje povuću šta više detalja u tome, tako da neću uopće biti usmjeren samo prema jednoj temi poput ljubave ona što tako, već ćemo se više ovdje vrtiti oko tih elementa, da svaki element predstavlja svoju vlastitu temu, svoju vlastitu kategoriju, tako da ajmo li popući dvi karte i ona će mi razjasniti što se najviše dešava u nama, sa kakvom vibracijom ulazite u cijelo to razdoblje. Ok, devetka kapova naopako zajedno sa Vitezom Pentakli. Hmm. Dobro ovako, znači ja bih iskreno rekao da ovdje je vrlo moguće da ćete čekat nekakvu vijest, nekakav materijal, to može biti financijski ili može biti isto tako da se tiče nekakvog pisma ili nekakve odluke nečije ili nešto u tom smislu, dosta mi se veže za financijske situacije, nešto što ste do sad čekali i nešto što nije do sad bilo ostvareno. Uh, isto tako, što se tiče na osobnijoj razini, ovdje sa devetkom kapova, naopako, uh, vidim malo nezadovoljstva, vidim malo... Um, ne bih rekao nužno... Nesreće, ali više onako, meni tu nije dobro, ja moram nešto napraviti. Znači, devetka kapova naopako, ona zna da njen sljedeći korak u životu, um, koji god da se desi, ako nastavi živjeti ovako kako živi, neće biti dobar. Tako da, ona primjećuje da mora nešto učiniti i zato imamo ovu ambiciju sa vitezom pentakli koji vrlo moguće želi ambiciozno i motivirano, fokusirano pronaći novi smjer. I to vidimo isto tako ovdje na ovoj sredini sa tim dubanicima, oni nam predstavljaju križanje u životu, novije mogućnosti, novije smjerove. Uh, imamo ovdje ovu obišenu ženu što mi govori kao da počinjete gledati cijelu situaciju iz malo drugačije perspektive, Uh, ovdje kao da ste na čekanju što se tiče stvari koje su u daljini, znači to može biti neka osoba, to može biti nekakva situacija, ovo isto tako može biti neka nedostižna, nedostupna želja, neka vaša maštarija, fantazija. I oko toga će se ovdje najviše raditi prilagodbe. Možemo ovdje vidjeti sa devetkom štapova da ispuštate nekakav dodatan teret sa svojih leđa, ovo je jako pozitivno, isto tako i ako se tiče vaših poslova, vašeg majstorstva, vaših vještina, vašeg talenta, vaših rutina, na čemu god da ode želite radit. Osmica pentakli priča o mogućem poslu, karijeri. Desetka štapova naopako, ona je više kao ajmo ovdje nešto pročistiti jer ovo nešto ne funkcionira i stvara dodatan teret i zbog tog tereta ja ne mogu svoje obaveze odraditi onako kako bi ja ili tila odraditi. Tako da ovdje kao da imate noviju perspektivu kako se osloboditi u svom poslu ovih nekih dodatnih tereta koji jednostavno ne služe. Isto tako moram napomenuti da imamo više ovdje kao energiju gdje sa tom vicom kapova je vrlo moguće da imate malo konflikta sa nekom osobom i ne mora uopće nužno biti u ljubavnom smislu. Ono što bi ovdje ja napomenuti je da kradica kapova naopako, ona zrači sa tim kao da nema povjerenja u nekoga ili u nešto, ona ne vjeruje. Um, isto tako ona može biti dosta kao da je za nekoga toliko vezana da je skoro pa ovisna o njegovim resursima, o njegovom vremenu, njegovoj pažnji, ajmo reći, ili nešto u tom smislu. I Vite Štapova ode naopako, on je više kao arogancija, on je više taj neko koji okreće leđa ovoj osobi Tako da, mene zanima ko bi to mogao biti To može biti bilo kakva situacija, to može biti recimo vaša majka Koja, ajmo reći ima od vas nekakva očekivanja da budete vezani za nju I onda imamo ovoga Viteza Štapova koji se kao trza, znači to je bio samo jedan primjer koji sam ovdje navea i to može biti sa bilo kojom osobom. Jedna osoba malo je onako kao da malo je emocionalnija, malo je krhkija, malo imate neke trigere, ali ovi vidite šta on kao da se želi trgniti na, na, svoju ruku, otići negdje drugdje. Isto tako možemo vidjeti da on cilja prema ovome mjesecu, znači u tu neku daljinu ili za to nekom svojom maštarijom. Šta bi to bilo? Ovaj gore hermit naopako. Mi ovdje predstavlja energiju di kao da se izolirate, kao da se želite povuć u sebe. Što se tiče vaših poslova, želite ovdje nešto odraditi svoje, želite ovdje započeti sa nečim svojim, ovo se tiče vlas, um, u izolaciji, ovo se tiče nekog samostalnog rada, i zato desetka štapova ona kao da se povlači na stranu tako da bi ona imala manje tereta na leđima, u toj samoći ona će bolje odraditi svoje vlastite poslove. Tako da samostalan rad u tom razdoblju jako istaknut, sigurno će doprini nešto pozitivno s tim da imamo te ljubavnike na sredini, sve spajaju ovo jako pozitivno, harmonično. <sighs> Dobro, hmm. Isto tako bi ti ja reći da ako imate ovdje daljinu sa nekom osobom, onda je vrlo moguće da ovdje želite putovati sa nekim ili prema nekome u daljinu. Ako imamo ovdje nešto što je u nekakvom, ne bi rekao diskonekciji, već bi rekao kao da ih dili di, ta neka daljina, možda živi u drugoj državi, u drugom gradu, osmica pentakli možda prikuplja nekakve resurse za to da bi se to uopće moglo odraditi. Vrlo je moguće da ćete ovdje imati dosta dopisivanja. Osmica pentakli isto tako pogledajmo ona koda da si diza kompjuterom, tako ko da za diza nekim ekranom i crta nešto, ona komotno može pisati neke tekstove. Tako da me zanima da li ovdje možda ima neka osoba sa kojom ćete se dopisivati. S tim da je to pod energijom ljubavnika, ovo bi mogla biti doslovno nekakva masivnija ljubav, mogu biti komotno srodne duše, mogu biti doslovno dvije osobe koje će se pronaći u životu i otići zajedničkim putem. Svakako se ovdje sprema nekakvo novo raskriže, morat ćete odabrati novi smjer, imate za to noviju perspektivu, ovdje se može vidjeti da vam je dosta, m, ajmo reći toga da ovisite o nekome ili o nečemu, želite se osloboditi i da. Tako da ja se ovdje povući dvije karte i vidit ćemo te korake neke. Hierophant naopako zajedno sa kraljicom pentakli. Dobro. Ok. Što se tiče vaših karijera što se tiče vaših uh, poslova i tako dalje čak uh, mogli bi čak imat financijsku slobodu uh, vrlo je moguće da ćete počet više ulagati u nešto ako je potrebna nekakva investicija Uh, isto tako moram napomenuti za dosta pojedinaca da mi ovo pari kao da će se neko trgniti iz tog trenutnog sistema. Trenutni sistem bi bilo ovo nešto što ovdje imamo u tom opisu, to je vaš trenutni život, onda imamo to križanje, novi smjer, minja cijeli taj temelj i ide se prema kraljici pentakli. Što mi govori o vlastitoj um, neovisnosti, o o tome da imate svoje vlastite financije, o tome da imate nekakav svoj vlastiti plod, neki, neku svoju vlastitu stabilnost životnu. Skin ili u čemu. Ali taj plod se želi držati rukama. ovaj je novi sistem. Trica kapova naopako. Da, ovdje kao da imamo razlaz, kao da neko ovdje odlazi iz trenutne situacije, to može biti sa trenutnog posla ili može biti da idete u dobitelji, neki pojedinci komotno mogu i tako, možda minjate društvo, možda minjate prijatelje, trica kapola naopako, ona sa minjanjem tog sistema, ona se oslobađa od tih nekih ljudi koji su dio ove obišene žene, dio ona u zastojima možda je oni stavljaju tu stagnaciju da se ona tu žrtvuje doslovno i da u toj stagnaciji može samo maštat o dalekim stvarima ili o toj nekoj osobi aha kraj štapova ovo je da ovdje kao da se vizualizira novi smjer idete dosta hrabro u to nešto za tim nečin ovo je sa cijem, što znači da ovo nije tek tako da krećete u nekakav rizik već je ovo dosta isplanirano Vizualizacija, jako bitna, masivna očekivanja da. I desetka kapova Desetka kapova na ovdje kao zadnja karta predstavlja Ujedinjenje Dvoje ljudi koji će realizirati odnos na najviši nivo To može biti da će oni jednog dana otići prema braku Može biti da će oni ući u pravu uvezu Može biti da će neko zatrudnit Može biti da će oni biti jednostavno sretni, harmonični i zadovoljni Svakom pojedincu nešto malo drugačije Za one koji ima će ovo biti malo poslovni smjer To će značit da kojim goda putem ode odaberete ići kroz pogotovo mijanje, prilagođivanje ovih vaših puteva i samoga sebe, čak i ovih odnosa, vi ste ti koji ćete pronaći tamo negdje konekciju sami sa sobom i to zadovoljstvo, taj neki uspjeh. Svakako držimo te plodove, pogledajmo samo kako se to, znači, cijela ova generalna energija što se tiče ovih koraka, sve što sam ovdje sad napomenija, veže se za držanje tog ploda, šta je taj plod, ko je to, šta je to, u kojem je to poslu, koje je to financiji, u kojoj je to ideji maštari. To može biti neka osoba, to može biti bilo šta, ali je vezano za taj novi put kojim želite ići. Ode se to drži, ode se ide za tim, da vi držite kontrolu nad ti način. Tako da, povuću još jednu, Vitez Pentakli naopako zajedno sa zvizdom. Dobro, Vitez Pentakli, on kao da štedi svoje resurse. Da li ćete vi početi štediti ovdje iz nekog razloga? Ova karta zvizde može predstavljati kao da štedite zbog nekakve vaše inspiracije, u nešto možda želite uložiti ili je nešto drugo, vaša nada, vaša inspiracija, vaša obnova, vaš preporođaj u životu, ali ovo kao da zahtijeva da se počne štedit. Kao da zahtijeva financije iz nekog svog vlastitog razloga, osmica pentakli definitivno želi poradit na tome, tako da... Da. Otrganje se u taj novi smjer zahtijeva da unesete nekakvu financiju u to. Kao da to možda čak i nije moguće bez toga. Ako je ovo za nekakvo putovanje prema nekoj osobi, uopće se ne čudim. vidite šta on nestrpljivo želi otići prema tom mjesecu u tu daljinu tamo negdje. Za tim nečin. Ali ne može bez ovih pentakli. Ajmo vidjeti još jednu. Da, osmica kapova, ona inače napušta neku energiju, ona napušta nešto jer je usmjerena. Znači, ona je usmjerena ode na taj jedan kap. U tom kapu ona nešto vidi, u tom kapu ona nešto priželjkuje, neće mu se nada. I to je ta karta zvizde imamo tu nadu i tu inspiraciju, znači to je u tom kapu. I ona upravo odlazi prema tome. Ona će... Možda ona ne odlazi još, ali se priprema skočiti u taj bazen i uzeti taj kap, poglašta tu ima. Tako da mi ovo liči kao da želite izići iz nekakve vaše trenutne životne situacije i doslovno pobišća. Prema nečemu ili prema nekome. Ajmo još jednu. I onda imamo devetku kapova naopako zajedno sa kartom svita i ovo je kao da moramo napraviti unutarnji rad znači rad na sebi rad na nečemu moramo na nečemu poraditi, na tom nečem što je manjak to nešto što nam doprinosi nezadovoljstvo to nešto što nas blokira moramo odraditi ono nešto svoje sami za sebe ne za druge ali s tim da imamo tu kartu svita ovo kao da otvara novi ciklus kao da vas sprema za to, kao da ćete sa ovim baš i završiti sa svojim starim ciklusom i ući u to nešto novo. I opet je vezano za tu kartu ljubavni, kad i to može biti kao nekakvo križanje, novi putevi, novi smjerovi, ili može biti doslovno da je stvarno vezano za neku srodnu dušu. Kako god bilo da bilo, ovo se otvara. Ali se mora poradit. Mora se odraditi ovaj unutarnji rad. Šta je to? Jako je bitno. Tako da, ribice moje predivne, meni je ovo top, nadam se da se vama svidilo, svakako vidit ćemo se opet, guštajte mi, čuvajte mi se, samo jako samo hrabro, vidimo se.